Dakle, s jedne strane, kao što sam rekla, država određuje sve ove financije, naravno da lokalne sredine, uopće i županijske bolnice ulažu u opremu, ulažu u kadrove, ulažu u građevine, investicije su tu, privlačenje sredstava iz EU fondova, naravno imenuju, dakle, i upravna vijeća, odnosno kadrove koji vode bolnicu. Dakle, vidite da je to jedan sustav koji nije održiv. Međutim, što je sada država ponudila? Evo, čuli ste zapravo detalje, od 1.1.2024. preuzimaju se sve opće županijske bolnice i kad bi mi vidjeli na temelju dosadašnjih primjera kakav je dobar gospodar država, onda bismo rekli, ok, ajde, država je vlasnik nad KBC-ovima, KB-ovi, dakle, te ustanove odlično posluju, pa će eto sada preuzimanjem općih županijskih bolnica biti sve riješeno, neće više biti dugova, lista čekanja. Međutim, 75% ukupnog duga u zdravstvu rade upravo one ustanove nad kojima upravlja država. Na tome mi nemamo nikakvog jamstva oko toga što će se pozitivno dogoditi ako država preuzme, evo, konkretno i našu bolnicu. Meni osobno je sve jedno, jel će biti na čelu zdravstvene ustanove ili naše bolnice, Pero ili Marko, ja osobnih interesa nemam, ali radim u toj zdravstvenoj ustanovi. Znam koliko se svi skupa trudimo, koliko se ulaže u tu našu bolnicu. I voljela bih vjerovati da će se nešto pozitivno u tom smislu dogoditi, ali za sada nisam uvjerena. Sama udaljenost Čakovca i Varaždina, što je često nekakav prijepor, jer sad su te bolnice blizu, pa ćemo to negdje malo reducirati odjele, dakle, to je vrlo loš argument. Preko 85% gravitirajućeg stanovništva u Međimurju zbrinjavamo upravo mi u Čakovcu. Slično je u Varaždinu. Ja ću se osobno i kao zastupnica i kao vijećnica u županijskoj skupštini i kao liječnica itekako boriti da praktički svi naši odjeli u bolnici ostanu sačuvani kao takvi. I to je interes naših građana, naših Međimuraca, da svoju zdravstvenu uslugu dobivaju upravo tu doma, jel, gdje smo razvijali odjele.